jer u toj povijesti ima previše stvari za ponos i vrlo malo stvari za preispitivanje. Imate na što biti ponosni i čestitam vam vaš dan. Glavnog stožera, naše vojske, centralne, stručno, operativne, upravljačke strukture Hrvatske vojske. Hrvatska vojska je prije svega vojska zadužena za obranu domovine. Teritorijalnog integriteta, suvereniteta, teritorijalne cjelovitosti, nepovredivosti. Naravno, ona nije na granicama kao što su to bile vojske u vrijeme Hladnog rata, niti vidim u ovom trenutku stanje, ugrozu, izazov koji bi potrebao ili izmjena na granicu. To radi policija. I u tome policiji treba dati puno podršku. Taj posao je težak, krvav, u onom prenesenom smislu, nego osnovnom, i slabo plaćen. Vojska ne može funkcionirati bez novaca i bez predvidivih iznosa novaca. Može preživljavati. Ova situacija je teška, neće biti jednostavno slabi proračun iz niza razloga. Međutim, zalagat ću se javno, svjestan da je to lakše reći nego učiniti. Svjestan da više nisam i da više nikad neću ni biti premijer i da znam kako to izgleda, da se proračun za Hrvatsku vojsku oružane snage ne smanjuje. Jer osim zrakoplova koje nabavljamo, što je za svaku pohvalu, vojsci treba hrana, treba streljivo, trebaju svi oni troškovi koji se ne vide, radi kojih se ne drže tiskovne konferencije, koji nemaju nikakvu političku prezentacijsku snagu, ali bez toga vojska ne može. Svaka granata ispaljena na vojnoj vježbi prije nekoliko dana košta toliko tisuća ili desetaka tisuća nečega, nekada i eura. I naprosto, ja znam, sam potpuno svjesan, i da nisam bio političar, i da nisam bio stranački lider, bio bih svjesan da to nije popularno u javnosti. I da onaj ko se za to zalaže, uvijek izađe sa kraćim i deljim krajem, u političkom smislu. Zato to je posao težak i izazovan. A to je posao ministarstva i prije svega Hrvatske vlade, to je stvar političke vlade. U tom smislu poticat ću, jer znam koliko su to složeni procesi. Proveo sam u tome kao diplomat do duše godine. Svoje prve nježne i lijepe godine diplomatske službe, odnosno prvo desetljeće, posvetio Hrvatskom ulasku u NATO. I to je bilo sjajno, nisam to dočekao 2009. godine. Međutim, nisam slučajno spomenuo NATO i nisam slučajno spomenuo svoj stav, ustavnu činjenicu koja je vrlo često podložna političkim tumačenjima dana i trenutka da Hrvatska vojska brani Hrvatsku. Dakle, mi imamo trenutno misiju u Poljskoj i u Baltiku, mi više nemamo misiju u Afganistanu, nema je nam nitko. U kampanji sam se bio zalagao za to i najavio da ću donijeti odluku, odnosno da neću donijeti odluku o produljenju Hrvatske nazočnosti u Afganistanu, potpuno nesvjesan što bi se moglo dogoditi. Tako vidovit nisam bio. Nisam bio ni blizu vidovit, ali sam vidio da stvari idu pravi. To je to, to je iza nas. Iz toga je izašlo dosta iskustva za hrvatske vojnike i nevojnike i neki prihod, i neka kuća je sagrađena, netko je usavršio jezik, male žrtve, nažalost, bila je poginula osoba pripadnik naših oružanih snaga, ranjena, sve o svemu jako treba koristiti za Hrvatsku. Ali i pravovremena, inteligentna odluka zajednička da se treba neko odluku povlačiti. Kada je u pitanju naša misija na istoku, ja gledam ovih dana, gledamo svi da se ponovno dižu odjekave žitve prema nekim istočnim susjedima, koji i jesu i nisu prijetnja, odnosno migranti iz tih područja i jesu i nisu prijetnja. I stvara se tenzija. Ja znam da nije lako i jednostavno živjeti cijelu povijest sa dominantnim, velikim i vrlo često agresivnim susjedom prema istoku, međutim, mi živimo stotinama kilometara, par tisuća kilometara na zapad. I mi smo solidarni, i mi jesmo za pomoć, međutim, isto tako moramo gledati svoje interese i ne dopustiti da nas se uvuče u nešto na čime nemamo nikakvu kontrolu. To su činjenice. I to se zove državni razvoj, raison d'etat. I svaka državna vlast, i kada je u pitanju to, i kada je u pitanju opskrba energentima, plinom, prije svega mora voditi računa o svojim interesima, a onda u dobroj vjeri koliko je god to moguće, ali tek na drugom mjestu i o nekim zajedničkim interesima. Jer zbir tih interesa i tih težnji vrlo često nije sinergija, nego u stvari regresija. Oni vuku svaki na svoju stranu. Ovo sam imao potrebu naglasiti jer sam već potpisao prethodnu suglasnost i potpisat ću i naredbu za sljedeću rotaciju, ali ću vrlo pozorno, vjerujem
da ćemo svi to činiti vrlo pozorno, promatrati što se događa i paziti da se nas ne uvuče u nešto u što nikada više ne trebamo biti uvučeni, ništa slično što smo u povijesti radili za tuđi račun. Znam da će ovo biti tumačeno ovako i onako, ali ovo je stvar koju ću ponavljati, iz njega imam vrlo jake argumente. Poštovani visoki časnici, prije svega visoki časnici i dočasnici Hrvatske vojske, još jednom čestitam vam vaš dan i smanjite pomogu grijanja u ovoj dvorani i tako nema plina poskupio. Skupit ćemo se. Živimo.